Široka je ponuda Vindijinih mliječnih proizvoda, ali jedan privlači pozornost teoretičara zavjere već godinama. Naravno, govorimo o proizvodu službenog naziva onaj kockasti puding. Onaj kockasti puding može se pronaći u studentskim menzama diljem zemlje i sve djevojke i mladići željni visokog obrazovanja ga svakodnevno konzumiraju, ne znajući što Vindija zapravo smjera. Jeste li ga ikada pokušali otvoriti? Jeste li ikada skinuli cijeli poklopac sa ovog odvratnog proizvoda božanskog ukusa? Vjerovatno ne. Neki izvori govore kako je onaj kockasti puding Vindija namjerno dizajnirala na ovaj neprirodni način. Isti izvori navode kako Vindija želi stvoriti arijevsku rasu visoko obrazovanih ljudi koji su sposobni skinuti cijeli poklopac u jednom komadu. Vindiji smo poslali upit vezan uz ovu teoriju, ali nakon više od 10 minuta čekanja nismo dobili odgovor. To očito može značiti samo jedno. Vindija ne negira ovu teoriju, što pak znači da je istinita. Postanite i vi dio arijevske rase sposobnih ljudi. Uslikajte svoju sposobnost i objavite slike na Faceu ili našoj Face stranici uz hashtag Vindija Arijevac. Do slušanja.